A da li vas u ovom trenutku u vladi opterećuje ta činjenica da je ministar Horvat bio uhićen pa pušten, Boris Milošević osumnjičenik, traži se istraga za Aladrovića? Ili je to business as usual kod vas, dakle, da se događa? U kontekstu ovoga što imam sada, posljednjih nekoliko mjeseci, tjedana, koje su vezane prvenstveno i za Ukrajinu, ali isto tako za savjetničke snage i brojne sastanke koje se događaju i na razini NATO-a i na razini članica Europske unije, na sve ove izazove koje jutros imam vezano i za sustav obrane i funkcioniranje i određene planove koje se trebaju aktivirati po određenim potrebama, stvarne različite scenarija, jednostavno ne razmišljam ničemu.